job rada sve u znaku breakdansa. Evo nas u još jednom Josu samo zbog vas. Ali u specijalnom Josu Special. Josu special. Posvećen je čemu? Su specialu. I specijalnim pjesmama. Puštava moja spotove sa domaća spotova broja 58. Možete vidjeti sadržaj i koje smo ih potrebe za vas večeras i odabrali. Spot pod rednim brojem 5, a samim time i na mjestu brojem 5 je... Mu heart is in Croatia, Joane Perica. My heart is in Croatia, Joana Perica. Premda živim u drugom svijetu, premda imam svoj drugi dom, jednu zemlju dragu i svetu nosim od uvijek u srcu svom. Njeni ljudi, more i nebo uvijek žive u sjećanju mom. My heart is in Croatia, my heart is where you are, my heart is in Croatia, and you're my lucky star. Nakon ovog stravično glupog spota, evo nas i na četvrtom mjestu posvećenom spotovima za Dan državnosti. A jedan od glupljih spotova koji je snimljen za Dan državnosti i te ostale dane je i spot Jadrane moj plavi od Steve Mikulina. Steve Mikulin. Stevo Mikulin, Jadrane moj plavi. Pa pogledamo svi zajedno skupa taj super glupi spot. Još sam kao dijete slušati znao priče o moru i sve bih tada dao da negdje na rivi imam svoj dom, da uvijek je bliže pri srcu mom, da odmorim oči na srebrnom valu, da osvježim dušu na maestralu. Ej, moj, gdje si? A ja vam slavim dan državnosti, znam. I ja isto, baš neke spote gledao pa sam došao na javu. Ima dobri spot, ima dobri hrvatski spot. Pa zato sam došao i najaviti jedan. Ima odlično hrvatski. Prva dama hrvatske glazbene scene, domoljubne glazbene scene, znači gospođa. Gospođa Palatinu Šljerka i pjesma Draga moja Hrvatska. Treće mjesto. Number 3. Srce moje s tobom diše, kud god krenem tu si ti. Uvijek su te kao ja, zemljo moja, voljeli. Kao dijete ovaj sjaj, i u oku nikad neće za te zgasnut ovaj sjaj. Broj 2, Trio Rio, Biži Biži Mate, ali moramo objasniti zašto je ovaj spot došao na listu domoljubnih spotova. Trio Rio je grupa troje hrvatskih građana koji su se osnovali u Rio de Janeiro. A pjesma Biži Biži Mate nagovara Matu znaš od starega Mata Srbina. Tako ne bih znao Matu, Mate Srbin. Ma da, Mate Srbin. Biži Biži Mate natrag u Hrvatsku, samo nije stalo u pjesmu pa su onda skratili na Biži Biži, biži Mate. Da. Znači trio iz Rio de Janeiro trebalo biži. Bi se znati. Trio Pečalbari u Rio de Janeiro i pjesma Biži Biži Mate nazad u Hrvatsku. U Hrvatsku. Otok između Murtera i ne znam, Murtera 2. To je. Pa da pogledamo i taj spot. Mate je lud, skoro. Bilo je to prije puno lita, teško je tad bilo vrime, bižali smo na sve strane svita da bi svoje sačuvali sime.
Ljudi moji, još se sitim toga, teško je tad bilo, znate, kad bižali smo u svit skupa, Jure, Ante, jak i Mate, da je Mate uvijek pjaka spija, lino se iz podomica, a mi smo se putem cijelo vrijeme šalili ka mala dica. Biži, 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 Mate, da te, da te ne upate, Ameriku nećeš vidit. Onda vi nema tu, pa? Ok, idemo na nagradnu igru da vidimo. Izvoli. Nagradna igra, a nagradnim izvlačenjem za nagradnu igru koje je sponsor gume, guma plastika iz Gumenovca. Iz Pucareva. Iz Ruma guma, iz Rume, osvojila je Darija Krmpotić iz Darvara. Krmpa. Darija Krmpotić Krmpa, Darija. Prekrasno, dobila si gumu i sada možeš voditi siguran seksualni život u srednjoj školi maloj. Inače, ovoga, Darija, evo ga, ovo je za tebe. Darija, ja se nadam da ćeš ti biti sretna uz tu gumicu koju ćeš navlačiti svojim dečkima preko ovih raznih glavica njihovih. A mi idemo i na prvom mjestu. Ka? Prvom mjestu. Number? Ja bi molim. Ne može. Samo njega, ja. Ne, samo njega, ne znam ti kad reći. Polako, ne. Samo čekaj, polako. Vidi ovo. Otkud je ovo? I prvo mjesto je... Ja ću. Na prvom mjestu, dame i gospodo, gospodin iz Tomislavgrada, Miljenko Radišić sa pjesmom. Miljenko Radišić, Mile, sa pjesmom. Vraćam ti se. Tomislave grade. Mile, svaka čast. Prvo mjesto, Mile. Onio me vjetar kroz oluju, nosio me po cijelome svijetu, ime tvoje u srcu sam skrio, čuvao ga ko molitvu svetu. Sad se vraćam na ognjište svoje, povratak mi ispunjen od sjaja, ponosan sam da sam tamo rođen, ponosan sam da sam iz tvoj kraja. Sam da sam iz tvoj kraja. Vraćam ti se, Tomislave grade, vraćam ti se istu